ne možemo, moram ja biti, ja sam tu bila. Ja ću samo sekund pa ću izaći. Ja ću to trenutno od tebe.
Znači onako govori ove stane isti. Ne puno. Jer ne puno. Ok, evo sad ću ja ovdje. Pa ćemo... Krenjete se ovdje, sad ćete mi tu. Dođite tu. Tijelo prema kamerama. Može, može. Jeste kamerman ispremljen? Jep. Čekaj, nismo. Jesi? Može. Jer se samo predstaviti, moj razine, prezime, funkcije uprve. Može. Dakle, Marijan Čipčić, kustos muzeja grada Splita i autor ove izložbe. Dobar dan svima, poštovani predstavnici medija, stvarno zaista je lijepo vas je vidjeti u ovom broju. Danas otvaramo izložbeni projekt Muzej vode u Splitu na ovoj autentičnoj lokaciji, povijesnoj zgradi vodospreme koja je izgrađena 1879. godine povodom obnove Dioklecijanovog vodovoda. Na inicijativu gradonačelnika gospodina Andreja Krstulovića Opare ovaj objekat je poprimio kulturni sadržaj, za to se još svoje doma prije 40. godina zalagao i naš dugogodišnji ravnatelj dr. Duško Kečkemet, pa evo danas imate, možete razgledati ovu izložbu i nadamo se da će ovaj prostor i buduće živjeti kao kulturni prostor. Možete li reći dvije, tri riječi malo o izložbi? Dakle, šta se danas ovdje ukratko građanima Splita? Dakle, ova izložba prikazuje zapravo povijesni prikaz vodoopskrbe grada Splita. Kao što je poznato, još je svojedobno bizantski car Konstantin Porfirogenet za našu vodu govorio da je to najokusnija voda od svih. Dakle, mi smo kroz izložbene panoje i muzejske predmete prikazali taj prikaz vodoopskrbe. Dakle, kao što vidite, centralni izložak je maketa monumentalne fontane koja je izgrađena povodom obnove Dioklecijanovog vodovoda. Tu su i fragmenti porušene monumentalne fontane. Tu je najstarija antička vodovodna cijev. I evo, kroz te informativne panove vidite dosta i fotografija, teksta, sve je prevedeno na engleski jezik, tako da i turisti mogu čitati. Izradili smo i katalog dvojezični i to je to. Ima još pitanje. Pa evo, nadamo se, dakle, odlukom zaključkom gradonačelnika, ovaj objekat je došao pod upravljanje za grada Splita. Mi smo i sa Vikom potpisali o tome ugovor, pa evo zahvaljujem i direktoru Vika, gospodinu Šupi, i na podršci ovom projektu, tako da nadamo se da će dalje živjeti u kulturne svrhe ovaj prostor. Mislim da je ovo jedna lijepa lokacija, zgrada, jedna lijepa neoklasicistička zgrada, čije pročelje ukrasila tvrtka Dalara, inače koja je radila i monumentalnu fontanu, i zapravo ova zgrada na pročelju imate jedini prikaz cara Dioklecijana u Splitu. Hvala. To je to. Doktor Tukić, predsjednik komisije za obnovu Splitske fontane, par riječi. Dođite, doktor. Hoćete se samo što predstaviti ime, prezime i sve točno? Ante Tukić, doktor Ante Tukić. Predsjednik komisije za obnovu Splitske fontane. Komisija je ustanovljena 2005. Tamo oni gledaju, tamo. Ovako, najprije bi se zahvalio gradonačelniku, premda već to učinio moj prethodnik, jer njegovom zaslugom je dobio muzej, a kad je dobio muzej, pa evo vidite, odmah možemo ovako djelovati po našem interesu. Jednako tako i doktoru Čičiću, koji je od ovoga prihvatio sve ovo što smo do sad radili, a radili smo tako dugo, i čak neke stvari i unaprijedio. Gledajte, pitanje vode, što ću vam govoriti, vi znate sami, ona postoji od tad postoji svijeta. Jer, kaže se, još je Tales, Grk, 6-7 stoljeća prije Krista, rekao da je voda je u osnovi uzrok i počelo svega postojećeg i preduvjet ljudskog opstanka. Međutim, mi kako danas imamo špinu, imamo vodu, nama nije to problem. Uzbudimo se strašno kad nam nestane
na 2-3 sata voda. Međutim, Split nije imao vodu. Poslije Dioklecijana 1500 godina. I prije je govorio naš predsjednik, ja vam neću ponavljati da smo je dobili 1880. Naša je ova zgrada i ova zgrada je tim više i tim bolje postavljena jer je ona baština. Ona je baština i ona je od tada ona postoji. Split je bio 1500 godina kako su legli zali bez vode. Svjetska zdravstvena organizacija je ocijenila vrijednost vode. To je jedna od esencijalnih problema života uopće. I proglasila je 22. ožujka 1993. godine kao dan vode. Split je, kad je došla voda, onda je napravio spomenik vode. A spomenik vode to je taj dom, međutim, građani su to shvatili i to je, rekao bih, ja to mislim da imam, prvi samodoprinos i prvi konsenzus građana. Međutim, 47. godine je srušena, kako znate, to me je elaborirao, znate na koji divljački način. Međutim,